sve je u ovoj državi bitno. Ovo, jučer sam komunicirao pred medijima, ovo je prvo nakaradan sustav izbora glavnog državnog odvjetnika. Da postavite bilo koga, evo da se mi sad ovdje dogovorimo, da uzmemo najboljeg odvjetnika koji postoji, ovo vam govorim zato što komuniciram sa odvjetnicima, a jedan od odvjetnika centra, dr. Ivana Šetera, je bivši glavni državni odvjetnik Berislav Živković. I znam kako to iznutra izgleda i kako taj DORH funkcionira. Možete staviti bilo koga, ostaće sve po starom.